Što je virus H1N1? H1N1 virus je atip virusa gripe i najčešći je uzro gripe kod ljudi. Primjerice, u 2006. godini tipovi gripe H1N1 uzrokovali su oko 50 podijeljen svih slučajeva gripe. Dok je većina sojeva virusa H1N1 relativno bezopasna, bilo je nekoliko slučajeva u kojima je došlo do izbijanja virulentnog soja H1N1. Takvi izbijanja zabilježena su nedavno 1918 i 2009 godine. Neki sojevi virusa H1N1 endemski su u ljudi, dok su drugi endemi kod svinja ili ptica. Posljednje dvije se često nazivaju svinjska gripa i ptiča ili ptičija gripa. Poznato je da različiti sojevi ljudskog virusa gripe H1N1 uzrokuju veliki postotak sezonskih epidemija gripe koji se javljaju u hladnim mjesecima svake godine. U većini slučajeva ove sezonske epidemije nisu opasne, osim za vrlo mlade ili vrlo stare. Prva incidencija izbijanja pandemijske gripe H1N1 dogodila se 1918 godine. Ova epidemija gripe tipa A tada je nazvana španjolska gripa, ali to nije bilo zato što je poznato da virus potječe i španjolske. Umjesto toga Ime se zaglavilo jer je Španjolska bila jedina zemlja u Europi koja nije potiskivala vijesti o tisućama muškaraca koji su umrli od gripe dok su se borili u Prvom svjetskom ratu. Pandemija španjolske gripe iz 1918. godine ubila je između 50 i 100 milijuna ljudi tijekom približno 12 mjeseci. Smatra se da je ovaj soj virusa H1N1 bio posebno virulentan jer je uzrokovao citokinsku oluju. To se događa kada povišene razine citokina generiraju povratnu petlju koja uzrokuje da imunološki odgovor na virus eskalira gotovo beskonačno. U slučaju španjolske gripe to je rezultiralo masovnom migracijom imunoloških stanica u pluća, što je dovelo do velikog oštećenja pluća koje je obično bilo fatalno. Tijekom španjolske pandemije 1918 godine, mlađi su odrasli bili izloženi većem riziku od smrti ili starije osobe. Smatra se da je to slučaj jer su mladi odrasli bili najsposobniji za jačanje imunološkog odgovora, što je vjerojatnije da će dovesti do oluje s citokinima. Slabi i imunološki sustav vrlo mladih i vrlo starih dao im je određeni stupanj zaštite. U 2009. godini zabilježeno je novo izbijanje virusa H1N1. Prvobitno nazvan svinjska gripa, potvrđeno je da je ovaj novi soj virusa gripe H1N1 preraspodjela gena iz četiri vrste influence A tipa. Četiri soja uključuju jednu koja je poznata kao endemična u ljudi, kao i jedan soj ptičje gripe i dva različita soja svinjske gripe. Svjetska zdravstvena organizacija službeno je 11. lipnja 2009. proglasila epidemiju H1N1 pandemijom, ističući kako je deklaracija posljedica brzog širenja virusa, a ne rizika od smrtnosti. Infekcija s virusom gripe H1N1 izaziva simptome gripe kao što su groznica, zimica, glavobolja, bol u mišićima i zglobovima te umor. Prijavljeno je i povraćanje i proljev, kašalj i curenje iz nosa. Mala djeca, starije osobe, trudnice i osobe s medicinskim stanjima kao što su astma, bolesti srca i dijabetes mogu imati povećani rizik od ozbiljnih simptoma virusa H1N1. Pandemija H1N1 iz 2009 godine nastala je u Meksiku, gdje se vjeruje da je virus možda kružio među stanovništvom nekoliko mjeseci prije širenja u druge zemlje. Istraživanja su pokazala da je ovaj virus H1N1 bio u opticaju među svinjama u Sjevernoj Americi i Europi nekoliko godina prije prijenosa na ljude. Smatra se da je kruženje virusa između različitih populacija svinja olakšalo ekstenzivnu mutaciju koju je ovaj određeni soj prošao.